Dobro jutro, lijep pozdrav vama u studiju, svim našim gledateljima iz vedre, tople i osunčane Rijeke. Za nas Riječane možda malo i čudno vrijeme u studenom, ni traga kiši, no samo neka tako i ostane. Imamo jutros i nešto prometnih obavijesti, prije nego što se okrenemo onima u Rijeci. Reći ćemo jednu informaciju koju smo dobili iz Hrvatskog autokluba svim vozačima koji su na autocesti između Rijeke i Zagreba. Između tunela Javorova Kosa i Čardak jedan nestašni medo je zalutao, prešao cestu, odlučio prijeći cestu i sada ga love lovci, tako da se mole vozači za strpljenje dok se dakle to ne riješi. A večeras u kasnim satima, počevši od 22 pa sve tamo od sutra do 6 ujutro, zbog redovnog održavanja ceste, bit će zatvorena cesta ova na kojoj se nalazimo, DC404, državna, između čvora Vežica i šetališta Andrije Kačića Miošića. A inače, ako ste jučer naišli na kolonu na riječkoj obilaznici između čvora Vežica i Orehovice, to je zbog toga što je jedan prometni trak zatvoren. Bit će tako sve do subote, pa budite oprezni. Jedna najava događaja vodi nas jutros u Opati, gdje će se održati glazbena tribina. Po 52. put manifestacija je to Hrvatskog društva skladatelja, posvećena suvremenom glazbenom stvaralaštvu, dakle donosi raznovrsne koncerte u Opatiji, ali i okrugle stolove i radionice koje će tematizirati položaj i život dakle skladatelja na domaćoj i međunarodnoj sceni. Ulaz na sva ta događanja u Opatiji koji traju do subote je slobodan. Ulaz je slobodan i na još jedno zanimljivo događanje koje se ovih dana događa u Rijeci, ali o tome za otprilike sat vremena. Do tada, iz Rijeke, lijep pozdrav! Dobro jutro. Nikad nije prerano za dobar film, pogotovo ako je japanski. U Japanu je onako sad 4 popodne. Ciklus japanskog filma održava se ovdje gdje se mi nalazimo, u riječkom Art kinu Croatia. Što će se sve događati, reći će nam ravnateljica Art kina Slobodanka Mišković. Dobro vam jutro. Dobro jutro i vama. Pa evo, u Art kinu od jučer pa sve do nedjelje imamo prilike pogledati po peti put za redom ciklus japanskog filma, u okviru kojeg ove godine ćemo prikazati 10 filmova, od toga 6 anima koje će, vjerujemo, zaista zadovoljiti sve poklonike stripa kulture i japanske animacije. Isto tako 4 igrana filma, među kojima svi ovi igrani filmovi na neki način imaju jednu zajedničku pozivnicu, a to je potraga za izgubljenim obiteljima ili privremenim obiteljima. S jednim od njih smo jučer i otvorili ovaj ciklus. I evo, od danas do nedjelje puno filmova. Svi filmovi su ulaz na sve filmove je slobodan, zato što smo ovaj ciklus ostvarili u suradnji s japanskim veleposlanstvom i fondacijom, japanskom fondacijom. Japanska kinematografija inače je dosta popularna kod filmske kritike. Kinematografija je jako popularna kod filmske kritike, ali ono što nas isto tako jako veseli, što je popularna među publikom, pa i publikom Art kina, tako da vjerujem da će svi filmofili u Rijeci imati priliku uživati u poznavanju dijelića ove predivne kinematografije. Ja mogu reći da poznajem dosta Riječana koji izuzetno vole anime. Anime su jako popularno u cijelom svijetu. Jesu, apsolutno, pogotovo među mlađima, pa tako i naš program anima je namijenjen dijelom onim najmanjim, ali uglavnom je prilagođen mladima i starijima. Što ćemo večeras gledati u Art kinu? Večeras u Art kinu imamo prilike vidjeti 2 igrana filma, Kamikaze taksi, jedan izvrstan spoj akcijskog filma, filma ceste i društvene kritike, i isto tako priču iza sake, također jednu obiteljsku dramu koja nam govori o potrazi za izgubljenim ocem. Rekli smo ulaz na sve projekcije slobodan. Što je ovo što gledamo jutros? A sada gledamo SOS, istraživače tokijskog metroa. Onda ćemo nastaviti s gledanjem, dakle, japanski anime. Idemo ništa mjesto zauzeti, hoćemo u ovaj red, evo, može u ovaj. Društvo, pozivamo vas da dođete u riječku Art kino Croatia, mi idemo gledati i, kako se kaže, arigato. Molim, drugi put. Arigato, hvala i lijep pozdrav iz riječkog Art kina. Arigato. Idemo uživati.